Dobrodošli u još jedan video recept, a danas primamo turske lepine. U jednu posudu dodajte mlako mlijeko i mlaku vodu. Zatim dodajte kvasac, šećer, jaje i bjelanjak i ulje. Sve to kratko promiješajte pa dodajte brašno i sol. Brašno uvijek dodajte postepeno. Zamijeste tijesto mikserom ili rukom, prekrijte ga krpom i ostavite da nadođe. Kad tijesto nadođe, podijelite ga na 4 jednaka dijela. Svaki dio oblikujte u lopticu i stavite na pek papir. Loptice prekrijte krpom i ostavite 15 minuta da odmore. Žumanjak i 2 kašike jogurta promiješajte i premažite preko tijesta. Lepine pecite u zagrijanoj rerni na 200 stepeni oba grijača dok ne porumene. Vruće lepine premazati maslacem.